na školskom chodniku. Prošlog tjedna sam najavila da u zadnje vrijeme jako puno vremena provodimo u zajednici tehničke kulture grada Požega, ali naravno s razlogom. Tamo se odvijaju mnogobrojni projekti, a posebno su ponosni na projekt suradnje s osnovnom školom Julija Kenfa i zahvaljujući toj suradnji učenici s poteškoćama u razvoju redovito imaju svoje radionice. Što oni konkretno rade na radionicama, evo sve ćemo to doznati u današnjoj emisiji. Ja sam Đurđa Tomičić, profesor defektolog i radim u starijoj skupini, odgojno-obrazovnoj skupini od 17. do 21. godine. Ja sam Jelena Repinac, učiteljica razredne nastave, a trenutno radim u 6. razredu u posebnim odjelima. Ja sam Katarina Srebrović, učiteljica razredne nastave i radim u srednjoj odgojno-obrazovnoj skupini od 14. do 17. godine. Zahvaljujući zajednici tehničke kulture grada Požege, učenici s posebnim potrebama vaše Kenfove škole imaju prilike evo imati, da tako kažem, tehnički odgoj. Pa moram vas pitati kako je uopće došlo do te suradnje i kako se ta suradnja odvija, kakvi su vaši utisci? Prvo da kažem da mi radimo u radionice u zajednici tehničke kulture u okviru našeg odgojno-obrazovnog područja izobrazba za obavljanje poslova. Mi smo zapravo jednom došli u obilazak zajednice tehničke kulture i vidjeli smo da bi naši učenici po svojim sposobnostima ovdje mogli razvijati vještine i navike i predložili smo u našoj školi, našoj ravnateljici da se možda organiziraju te radionice gdje bi oni razvijali svoje vještine i navike. Što oni rade konkretno na radionicama? Pa na radionicama konkretno izrađujemo, odnosno djeca izrezuju očperploče sa strojevima. Znači oni režu, izaberemo si nekakav motiv, na primjer za Božić, izaberemo si razne motive, mi njima nacrtamo, odredimo što će se raditi i onda oni po linijama tim jasno režu i ispadaju ti likovi. Ove likove što ste spominjali za Božić, konkretno to ćete prodavati zapravo na Božićnom sajmu. Tako je, to će biti 19.12. na našem godišnjem projektu. I evo, svi su pozvani doći pogledati i kupiti nešto od naših proizvoda. Koliko je njima bitno evo, razvijati ovakve vještine? Evo, Đuka nam je pričao o jednom razgovoru, on je oduševljen što ovakve radionice postoje i jednostavno presretan je što djeca s posebnim potrebama u okviru svojih mogućnosti ipak mogu dosegnuti svoj maksimum. To za naše učenike je jako, jako dobro provedeno vrijeme u okviru ovog našeg predmeta izobrazbe, zato što oni zapravo, njima je prioritet školovanja, razvijanje vještina i navika. Dakle, oni ovdje razvijaju navike, radne navike, isto tako razvijaju nekakve navike da se moraju ponašati po pravilima određenim, isto tako razvijaju motoriku i to je za njihov ukupan razvoj jako, jako važno. Mi osim ovih radionica u zajednici tehničke kulture u školi imamo i radionice kuhanja gdje isto tako oni razvijaju, stječu nekakva radna iskustva vezano uz kuhanje, uče se nekakvim pravilima u kuhinji, mogu samostalno sebi pripremiti jedan jednostavan obrok i to je za njihovu budućnost jako, jako važno. Ako me sjećanje dobro služi, prije nekoliko godina ste imali promociju jedne kuharice. Pa da, evo, kolegica Ivana Lekić i ja smo vodile te skupine od 17. do 21. godine i ovdje je sudjelovala također i Katarina Srebrović i kolegica Jelena Guzmić, odnosno sada je Repinac. I mi smo svaki tjedan po 3 školska sata provodili u kuhinji i radili smo jasno po tom projektu i svi ti recepti koji su u toj knjizi kuharici su zapravo proizišli iz tog našeg praktičnog rada u kuhinji. Djeca su zaista bila oduševljena. Isto tako imali smo jedne godine i suradnju sa učenicima iz redovnih razrednih odjela koji su nam bili zapravo pomagači u kuhinji i tu su naša djeca stekla nova prijateljstva
prijateljstva. Socijalizirali su se isto tako u odnosu na redovnu populaciju, a redovna populacija je upoznala djecu sa teškoćama i sklopila su se prijateljstva koja traju i do danas. Na školskom hodniku. Mi dalje pričamo o radionicama za učenike iz Kempove škole, o radionicama za učenike s poteškoćama u razvoju. Trebamo malo više senzibilizirati i javnost. Evo, često nekako osuđujemo tu djecu s posebnim potrebama, pa smatramo ne treba im ništa. Treba im briga do kraja života i nikakve njihove vještine ne želimo izbrusiti. Tu je i sport i kultura i sve ostalo. Evo, drago mi je što je judo klub recimo pokrenuo rad s djecom s posebnim potrebama. Ne znam jeste upoznali, ali vidjela sam dva člana ovdje koji su sad na radionici, čak su bili na ronjenju u sklopu ronilačkog kluba Požega. I onda shvatimo koliko mi zapravo ograničimo djecu s posebnim potrebama i to nepravedno. To ste zaista u pravu, jer djeca s teškoćama ili možemo zvati isto tako sa posebnim potrebama imaju puno svojih i interesa i mogućnosti. Trebamo im prvo dati priliku, a što se tiče javnosti, trebamo biti otvoreni prema cjelokupnoj zajednici i što više imati ovakvih i zajedničkih projekata, a i manifestacija gdje ćemo mi moći pokazati što zapravo naši učenici sve mogu raditi. Prva prilika za pokazivanje njihovog rada je dakle Božićni sajam. Možda prilika još jednom da pozovemo naše slušatelje da dođu na vaš sajam. Tako je, 19.12. pozivamo sve građane i svu djecu sa svojim roditeljima da nas posjete, da vide sve što smo mi napravili, bilo u ovoj zajednici tehničke kulture ili drugi učenici naše škole iz posebnih odjela. Oni rade isto razno razne proizvode i također mi koji smo u zajednici tehničke kulture radimo i razne pekmeze i džemove, pa ste pozvani to i probati i doći naravno kupiti koji džem. Što se tiče ovih radionica, koliko se one učestalo odvijaju? Je li to svakog tjedna imate ovdje radionice? Da, znači u radionicama smo svaki tjedan, po jedan dan, dva školska sata i znači od početka polugodišta radimo do projekta, marljivi smo i također smo uključeni u natjecanje državno koje se odvija u Kraljevici u petom mjesecu. Odlično. Koliko dugo traje ova suradnja? Ako se ja ne varam, negdje 2 godine već, jel da? A ta suradnja traje već 4. godinu. Ovo nam je 4. godina i iz godine u godinu je sve bolja suradnja. Svaki tjedan smo ovdje, bez izuzetka, i osim što radimo za ovaj naš projektni dan 19.12. prilika za sve, mi radimo naravno i za prodajnu izložbu Uskrsa i šta god se odvija u školi, kakve god imamo manifestacije i prodajne izložbe sa redovnim učenicima, mi tu sudjelujemo i sa svojim radovima. Puno radova ste vi stvorili onda u ove 4 godine. Pa je i u zajednici tehničke kulture i u našim radionicama kuhanja, jer zapravo od početka 9. mjeseca pa sve negdje do 12. mjeseca mi pripremamo naše džemove i pekmeze da bismo imali za cijelu godinu za prodavati. Svaka čast. Inače, jedna ekipeca se nalazi i gore u prostorijama, oni rade na kompjuterima, tako da malo i te informatičke vještine bruse, zar ne? Da, to su učenici koji imaju slabije motoričke sposobnosti, a vidjeli ste i po prostoru, nestanemo svi ovdje. I onda kada trebamo raditi gotove proizvode, završiti proizvode, onda uključujemo učenike koji su boljih motoričkih sposobnosti, a ove učenike koji su slabijih motoričkih sposobnosti, radimo s njima vježbe rezanja, brušenja, ljepljenja i tako dalje, što opet ih pripremamo da kroz koju godinu i oni mogu raditi zahtjevnije radove. U svemu tome imamo veliku podršku naše škole i naše ravnateljice, koja je i poticala tu našu suradnju, motivirala nas da ustrajemo u tome svemu, i bez svega toga mi sami to ne bismo mogli. I zahvaljujemo se također gospodinu Đuki koji vodi zajednicu tehničke kulture, koji nam je na veliku pomoć, suradnju
i zaista smo prezadovoljni sa tom suradnjom sa zajednicom tehničke kulture. Zapravo oni su nekako prvi koji su pružili tu ruku suradnje zajednica tehničke kulture grada Požege. Upravo tako, zapravo oni su nas dočekali otvorenog srca i ruku i kroz to iz godine u godinu ta naša suradnja je sve bolja, proizvodi su sve zahtjevniji i bolji, tako da se mi možemo široj javnosti sa svim tim predstaviti. Na školskom hodniku. I za sam kraj naše današnje emisije, evo čovjek koji je pokrenuo tu uspješnu suradnju koja je stvarno evo došla na plodno tlo je također s nama. On je predsjednik zajednice tehničke kulture grada Požege, naravno Đuka Pelcl, koji će nam još jednom pojasniti što konkretno evo i zajednici znači suradnja s Kenfomovom školom i koliko je velika važnost upravo ovih radionica o kojima smo pričali u današnjoj emisiji. Pa to mislim da stvarno za još na sve ovo što ja volim pohvaliti, ali ne znam više šta bi izdvojio, a mislim da to područje nam ovdje sad trenutno u zajednici najbitnije i najobuhvatnije, stvarno dajemo maksimum. Zahvala naravno i školi koja je prepoznala gospođu ravnateljici Korneli, dakle i učiteljima koji su evo vjerno dođu sa učenicima u naše prostorije i služe se našom opremom uz potporu evo nas mentora. Dajemo doprinos da toj djeci omogućimo ravnopravan i razvoj i što više mogućnosti da mogu sudjelovati. Sve ono što ne može škola ispuniti mi ovdje kao van nastavna nekakva školska aktivnost možemo doprinijeti i sa evo dobrom kvalitetnom suradnjom imamo rezultate. To evo govori, ako dopustite još, to govori i taj podatak da smo 2 godine za redom i članove djece sa posebnim potrebama uveli u modelarsku ligu i oni konkuriraju također na državnom natjecanju u Kraljevici, svake godine sudjeluju zajedno sa učenicima. I evo, to je već stvarno hvala spjeve također rezultat. I ovaj doprinos koji oni ovdje ostvaruju kroz dolazak u naše prostorije, taj entuzijazam i veselje kad dođu, kad rade, mislim da dovoljno govori koliko je to napredak i dobit za djecu. I još samo jedno pitanje za kraj, s obzirom da nam vrijeme uistinu ovako brzo leti, kakvi su nekakvi planovi za daljnji rad zajednice, ne mislim sad nešto dugoročno, ali evo ono što nam je u blizini, s obzirom na sve moguće projekte, evo vjerujem da je i planova puno. Pa planova nikad dosta, uvijek ima. Naravno moramo uvijek odabrati planove koji su realni, koji su izvodivi u skladu i mogućnosti. Uvijek nezaobila za naša boljka, to su financije. Ali u svakom slučaju, evo, najbliža je programska aktivnost gdje pokušavamo se opet organizirati kao već u zadnje 2 godine sa zimskom školom. Pa ćemo evo, u skladu sa normalno našim gradom Požega vidjeti mogućnosti da se organizira jedno mjesto, znači jer naše su nažalost prostorije nedovoljno pokrivene da bi pokupili sav broj potencijalnih kandidata, učenika, da bi im omogućili za zimske praznike da evo kroz nekakvi mini program, kroz 5-6 dana prođu određene aktivnosti po naravno svom izboru. Vjerujem da ćemo to ostvariti, u ovih dana sam evo baš u pregovorima za taj dio, dakle zimska škola koja je evo nezaobilazna. Bez obzira na zimske uvjete, mi ćemo dakle otvoriti vrata tehnike zajednice i vjerujem da ćemo popriličan broj učenika moći evo adekvatno obuhvatiti i ponuditi nešto da malo popunimo te njihove programske daljnje aktivnosti koje se kad poslije praznika moraju nastaviti, bez obzira. Znači ne damo im baš previše odmora. Evo, to je jedna, a naravno čeka nas proljeće, čeka nas nešto što je također evo obuhvaćeno novitetom. Požega je dobila domaćinstvo u veljači, ne bi sad mogao reći točno datum, ali domaćinstvo 3. kola robotičke lige. Dakle, to je jedna velika veći čast, obzirom da znamo da nemaju druge regije domaćinstvo uživo. Obično to su kola online. Prema tome, ako sad uzmemo u obzir da ćemo mi biti domaćini i evo uz pomoć opet institucije i naše lokalne jedinice, ako uspijemo organizirati to domaćinstvo, mislim da će biti veliki značaj, doprinos i za grad i naravno za samu robotiku, za promidžbu. Nakon toga nas očekuje, sad već mogu reći, tradicionalna hodnja po Požeškoj gori. Znači, prošle godine smo to dio projekta pokrenuli sa našim planinarskim društvima, gdje ćemo zajedno pokušati jednu aktivnost napraviti sa
povećim brojem djece. Jedan od noviteta je proljetna škola, gdje će zajednica u suradnji sa Hrvatskim savezom CB radio klubova omogućiti jedan broj djece da ide na proljetnu školu u Zadar. Znači, evo, malo nas ide u drugi dio Hrvatske. Nakon toga nas očeka naravno naša Urea Fest finale modelarske lige. I evo, tu bi bilo otprilike negdje kraj školske godine, znači nije kraj godine, pa iza toga opet će se vjerojatno i novi planovi roditi, pa bi bilo da sad već možda neprimjereno da pričamo o nekakvim novim željama, pa bi tu se zadržao. Dakle, uzmimo tu, nazovimo prvu polovicu godine, vrlo opsežno će biti i zahtjevno i nadam se da uz potporu svih nas, evo i vas medija, da ćemo uspješno promovirati tehničku kulturu i jednostavno dati do znanja da su nam djeca budućnost. Na školskom hodniku. Današnju emisiju Na školskom hodniku uredila i realizirala Danijela Oroz. Emisiju možete preslušati na našem YouTube kanalu Laganini FM Požega. Na školskom hodniku. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.